Oni koji ne znaju koliko ljubav prema rijeci u srcu nosi pjesnik Sabahudin Budimilija, to mogu saznati u njegovoj novoj knjizi Moje riječke staze. Moje riječke staze su također šesta knjiga moja o gradu Rijeka, odnosno o njenim žiteljima, kao i arhitekturu grada Rijeke, ali i o tome kako se Riječani odnose prema drugim ljudima koji dolaze u njihov grad. Glavni motiv je barok Rijeke, zatim ljubaznost građana Rijeke prema meni i sve ono što krasi Rijeku. Fiume, Rimski luk, Mir junaka, Plava Liburnija i Istrijana, njegovi su prijašnje objavljeni naslovi. Sve ove knjige su u cijeloj Hrvatskoj, u svim čitaonicama, u svim školama. Moje veliko zadovoljstvo je što mogu reći da u našoj županiji one su došle u zavičajnu zbirku. Do sada je objavio oko 430 pjesama o Rijeci, te je napisao 5 zbirki zavičajne knjige grada Rijeke i Opatije, koje su uz riječke knjižnice svoje mjesto kao takve pronašle u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu. Njegova prva posjeta Rijeci je rezultirala već i prvom knjigom. On je toliko bio oduševljen sa našim gradom da jednostavno sve svoje emocije, sve ono lijepo što je doživio u našem gradu, morao je svojim perom pretočiti na papir. Pjesnik grada Rijeke Sabahudin Budimilija u ulozi je neslužbenog ambasadora baštine Kvarnera u svojem rodnom gradu Tuzli, gdje trenutno živi i radi. Sve njegove pjesme diraju dušu, da tako kažem, prožete su jakim emocijama i čovjek zaista ima osjećaj kada čita da i vidi to o čemu Sabahudin piše. Moram se pohvaliti, u ovoj zadnjoj knjizi je i pjesma posvećena meni, što mi je jako drago i velika čast. U tijeku je izrada 7. knjige. San Budimilije, kako u pjesmi piše, je da će doći taj dan da živi u svojoj Rijeci koju odavno u srcu čuva i zove svojim domom.